kud da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Ljudi koji su znali stvoriti državu, znati će riješiti i sve socijalne probleme naše. Neki slušaljaci i demagozi vide samo katastrofu u Hrvatskoj, a Hrvatska je jedna od najprosperitetnijih zemalja u današnjem svijetu. I sasvim je sigurno da sada, kad smo se riješili velikih nameta, rata, agresije, da ćemo sve svoje snage, i fizičke i umne, posvetiti podizanju životnog standarda, podizanju kulturnog, znanstvenog, gospodarskog razvitka i da ćemo osigurati bolji i sretniji život za sve nas, za vas ovdje prisutne, za našu djecu i unuke, za budućnost Hrvatske. Kazali ste da sam izbore dobio ja. Vi ste dobili izbore.